Poštovani predsjedniče Republike Hrvatske i vrhovni zapovjedniče Hrvatske vojske, poštovani načelniče glavnog stožera, poštovani časnici, svi vi koji ste danas ovdje u zvanici, dragi prijatelji, prvo zahvaljujem se na pozivu da sudjelujem na ovoj ceremoniji, na ovoj časti. I nema se tu puno šta za reći. Vi ste u svom radnom vijeku rekli sve što ste trebali reći, pokazali ste ono što ste trebali pokazati, jer ste pripadnici pobjedničke Hrvatske vojske. To je ono što je specifikum za naše oružane snage, za našu Hrvatsku vojsku, na kraju krajeva za našu Hrvatsku državu. Pobjednici ste u Domovinskom ratu, pripadali ste pobjedničkoj Hrvatskoj vojsci, danas zasluženo odlazite u zasluženu mirovinu. Želim vam se zahvaliti na svemu onome što ste činili i radili kroz vaš životni vijek, kroz ono što ste činili i radili kao zapovjednici, kao časnici, kao ljudi koji su bili 90-ih i do sada današnjih dana, kada je bilo najpotrebnije u Hrvatskoj vojsci i bili ste na raspolaganju Hrvatskoj državi i Hrvatskom narodu. I danas kada odlazite u mirovinu i sutra kada budete već uživali u vašoj zasluženoj mirovini, i dalje ćete biti pripadnici oružanih snaga i pripadnici pobjedničke Hrvatske vojske. To nikad ne možete zaboraviti i tome se trebate ponositi i časno to taj naziv nositi i prenositi ga generacijama koje dolaze za vas, vaše djeci, vašim unucima, pravunucima, svi onima koji dolaze nakon nas i nakon vas. Želim vam puno zdravlja u budućem životu, da dugo uživate mirovini i ono što je najbitnije, da vaše znanje i vaše domoljublje i dalje prenosite iako ste u mirovini na sve one kojima komunicirate, svi onima kojima trebate to prenositi, a to su svakako generacije koje dolaze poslije. Još jedan vam se zahvaljujem na vašoj službi. Budite naravno domovini vjereni, nek vas dragi Bog čuva u daljem vašem životu.